zajedno kroz ljetni val radija Herceg Bosne. Dragi slušatelji, u nastavku našeg ljetnog vala osvrnut ćemo se na jednu vrstu nasilja koje postaje sve veći društveni problem. Naime, nasilje u obitelji nije nova pojava i vjerojatno postoji u obiteljima od pamtivijeka, ne samo u svijetu nego i kod nas, ali u našem društvu se vrlo malo spominje sve češće nasilje u partnerskim i intimnim vezama mladih, kako fizičkih, tako i emocionalnim. Tim povodom pokrenut je projekt Thank you for your love. O tomu razgovaramo s Huseinom Oručevićem, koordinatorom projekta. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vašim slušateljima i slušateljicama. Evo, dosadašnja istraživanja o temi nasilja bila su uglavnom fokusirana na fizičko i seksualno nasilje. Malo tko govori o ovom emocionalnom nasilju. Kroz projekt ćete pokušati osvijestiti naše mlade o ovome problemu. Kako? Da, evo da odmah kažem, dakle, mi organiziramo ovaj projekat kao Mladinski kulturni centar Abrašević sa dvije organizacije koje su nam metodološki i financijska podrška. Riječ je o Fondaciji iz Banja Luke i holandskoj organizaciji Kinder Post Zegels. Ovaj projekat, dakle, sličan, rađen je već u nekim predjelima Bosne i Hercegovine. Riječ je o sjeverozapadnom dijelu Bosne i Hercegovine, gdje je on već prošle godine rađen. Pokazao je iznimno dobre rezultate, a usput IN Fondacija, dakle, iz Banja Luke, radila je ozbiljno istraživanje u 23 grada Bosne i Hercegovine upravo na ovu temu. Dakle, kako rodno zasnovano nasilje, gdje ga ima u, dakle, adolescentskim partnerskim vezama, da li one bile formalne ili neformalne. Upravo tako kako ste nas uveli u ovaj razgovor, riječ je najčešće o nasilju koje se spominje u porodici, u obitelji, a druga stvar koju imamo, spominje se obično fizičko ili ovo seksualno nasilje koje se samo, najčešće kad zamislimo nasilje, dakle, ne tretiramo ga kao fizičko i seksualno, kad je riječ, dakle, o vezama ili eventualno porodici. Međutim, zaboravljamo da preduvjet za to fizičko i seksualno nasilje mora negdje da bude, jeli, negdje izvor tog nasilja mora da bude. Ne dolazimo odmah da nekoga udarimo, jeli. Da. Jedan osjećaj, dakle, ili stanje koje imamo u sebi mora da se gomila, jedan oblik frustracije, mržnje, ljutnje, mora odnekle da počne. Dakle, mora biti neki izvor tog nasilja. Pa smo, u stvari, tim tragom dolazili do toga da postoji ovo emotivno nasilje ili nasilje kontrole koje može dolaziti kroz kontrolu u samoj vezi ili eventualno manipulaciju u samoj vezi. Vrlo često svađe, vrijeđanje ne nazivamo nasiljem, a ljubomoru uopće. Ljubomoru vrlo često nazivamo i jednim sastavnim dijelom ljubavi. Kaže, ako je ljubomoran i ljubomoran, to znači da te voli. A sa ljubomorom ide određeni oblik kontrole osobe. Da li se sastaješ s ovim, zovete na mobitel, zovete na večer, budite. Onda u jednom trenutku pita s kojom prijateljicom izlaziš, je li prijatelj. Dakle, kontrolira se na neki način kroz ljubomoru određeni segment tvog slobodnog, našeg slobodnog vremena u partnerstvu. I obično to ne prepoznajemo kao neki oblik nasilja, ali vrlo često nam smeta, vrlo često nas bunje, vrlo često nas dovodi u neugodnu situaciju pravdanja. Jer ako se pravdate, onda sigurno jeste žrtva. Je li tako? Čim se pravdate? Mogu, evo, slobodno kazati da je, evo, možemo zaključiti da tom logikom emocionalno zlostavljanje i nasilje ostavlja duboke rane na duši, u stvari. To su impresija, to su ozbiljni ožiljci, dakle, koje mi vučemo upravo u to zrelije doba. Jer kod ove populacije u kojoj, s kojoj mi radimo, dakle, ovim adolescencima s kojima ćemo raditi u Hercegovini, Republici Srpskoj Federaciji, dakle, i u Čitluku, i u predgrađima Mostara, i u ruralnim područjima, u Nevesinju, u Ljubinju, upravo je to, dakle, pokazuje se, dakle, da adolescentska skupina od 15 do 20 i prve godine, ali recimo da već intimni odnosi počinju od 9. godine. Dakle, mi to zaboravljamo, da dosta rano stupa se u određene veze ili makar pomisa o tome da to može biti veza. Dječaci nešto ranije, curce nešto kasnije, dakle, stupaju u te odnose, ali to je druga priča, nećemo se na tome zadržavati trenutno. Ali upravo to što ste rekli, dakle, to nasilje se gomila, ono i kasnije, tek u zrelijem dobu, prerasta u fizičko. Dakle, u ovoj skupini nema toliko fizičkog i seksualnog nasilja. Ono je uglavnom bazirano na ovome što smo nešto ranije opisali, o čemu ste i vi govorili. Dakle, emocionalnom zlostavljanju, elementarno nasilje. Vrlo je vjerojatno da je zlostavljač i sam nekada bio žrtva. Postoji li mogućnost da se onda promijeni, jer je svjestan možda u nekom vremenu što zapravo radi? Upravo svjesnim reagiranjem.
upravo svjesnim djelovanjem kroz različite radionice, osvješćivanjem, dakle, da se to nasilje desilo. Jer ako ne osvijestite to i ako vam je to jedno pošlo za rukom i dobili ste nešto što ste htjeli, a niste to, niko vam nije rekao da je to nasilje, vi ćete dalje to koristiti kao svoj dio karaktera, dakle, ići ćete i dalje u to i ono će se razvijati jer ćete vidjeti da možete, dakle, da je ono uspješno. A kome nanosite štetu, to se uopće ne obazirete, koliko ljudi proplakalo zbog vas, koliko je porodica u stvari zlostavljanju time što ste to učinili, jeli? Koliko je ljudi naokolo nesretno time što se tako to završilo. Dakle, to je ogroman krug ljudi koji su povezani s jednom osobom koja ako pati može da, dakle, to preraste u te krugove što dalje od najbližih prijatelja, porodice pa nadalje. Dakle, to se širi od te jedne osobe, nesreća se, jel, na neki način multiplicira. Ako bih mogao samo još nešto, a tu je svakako vrlo važan taj rizični faktor koji ste vi govorili, dakle, porodica, obitelj. Dakle, ono, puno tih rizičnih faktora vučemo, dakle, otamo i recimo, vrlo, istraživanja također pokazuju da ukoliko je u porodici bio alkoholizam i narkomanija, da se to multiplicira u rašta oblike nasilja, od fizičkog, seksualnog i ovog emocionalnog kontrole, eventualno manipulacije ili koja se dešava. Ako imate dugotrajnu kroničnu bolest u porodici, dakle, i nemogućnost da se posveti djeci, dakle, samim tim dolazi do nekog oblika samoosvješćivanja i nekontrole nad djetetom dok je još u toj dobi. Ako se radi, recimo, o sukobu sa zakonom, dakle, djeca su direktno izložena presiji, dakle, tog sukoba sa zakonom i na neki način žele pobjeći iz tog kruga, iz te svoje zajednice, jel, i onda stupaju puno ranije u odnose tražeći sigurnost, intimnost s nekim drugim, jel, sebi bliskim. I u tom susretu sa nekim bliskim se na taj način otvaraju da to osobi jednostavno sve daju. Dakle, potreban im je dom, potrebna im je sigurnost, jer onog doma gdje su trebali da dobiju tu sigurnost, nemaju, jel. Dakle, ili naravno, ukoliko postoji iskustvo od nasilja u samoj porodici, onda se to opet prenosi na neki, ne mora uvijek, ali se prenosi jedan segment toga, znači da ta osoba može, ako je u porodici imala ovakve probleme, također u svojoj vezi vršiti neki oblik nasilja. Je li to razlog zbog čega ljudi upravo ostaju u takvim vezama? Zašto ostaju? Ostaju vrlo često, kao što smo rekli, straha. Znate, imate djecu koja su rođena, nemate osviještenost toga da se svađe, dernjave i fizičko nasilje u stvari postaju biti sastavni dio vašeg života. Jako se teško od toga osloboditi. Mi sada govorimo o ovoj skupini, dakle, mladoj, kako bismo preduhitrili to o čemu vi govorite. Jer kada već dođe pitanje obitelji, stvaranja djece, dakle, obaveza koju imamo prema djeci, već tada morate biti svjesni šta je to nasilje i kako se njega osloboditi, to je jako teško. To je neki vrlo često začarani krug, jeli, obaveza i odgovornosti, ljubavi. Nekada ćete doživjeti nasilje, a osoba koja je izvršila nasilje nad vama će se jednom, dva, tri, četiri, pet puta izviniti, a ono će se nastavljati. I to sad zaboravljate kao izvinjenje ili kao opraštate zbog ljubavi, zbog djece, zbog različitih stvari. Ali mislim da prije ulaska u ozbiljnu ovakvu vezu svakako bi trebalo razmisliti i biti osviješten o tome šta je to nasilje, puno ranije to imati. Vraćajući se na ovaj projekat, moram to da napomenem, mislim da bi to vašim slušateljima imalo bilo važno. Mi ćemo, dakle, izvršiti prezentaciju ovog projekta kao i radionice na ovom projektu. Dakle, prvi segment će biti svakako ova tema o kojoj mi govorimo projekta, a drugi segment je vezan sa 10.000 maraka koje ćemo ostaviti, dakle, u Hercegovini ovim mladim ljudima. Mi ćemo podijeliti nekoliko grantova od 10 do 15, od 700 do 1000 maraka, direktno djeci. Dakle, oni će proći određene oblike učenja, određene oblike radionica, nakon toga pisanja projekta, monitoringa projekta, pa nam je jako važno da ta djeca koja prođu naše urade određeni projekat na ovu temu. Dakle, rodno zasnovanog nasilja u adolescentskim partnerskim vezama, mi ćemo ih kontrolirati, monitorirati i vidjeti koliko su odgovorni prema novcu kroz ovaj projekat. Naravno, roditelji, pošto će se uglavnom raditi o maloljetnicima, moraju biti u to uključeni, moraju biti upoznati, ali novac će prije svega ići na njihove osobne račune, dakle, i oni će s njim raspolagati te realizirati ovaj projekat u područjima iz kojih dolaze. Ovaj projekt provodite kroz ruralna i prigradska područja. Zbog čega? Vrlo često se
se izbjegava ili se smatra dosta teškim poljem rad u ruralnim prigradskim područjima ili manjim mjestima. Mi smo odabrali upravo ova područja koja su vrlo često zanemarivana ovakvim temama. Znači, kada je riječ o projektima koje se bave zemljoradnjom, koje se bave, dakle, poljoprivredom, naravno da će se ići direktno na ove stvari. Ali kada je riječ o jednom ovakvom obliku osvješćivanja, morate priznati da se vrlo rijetko radi. Uglavnom se to radi u gradskim područjima, urbanim područjima, velikim gradovima, a zanemaruje se, dakle, ovo polje koje je pomalo i neistraženo. Mi, dakle, u ruralnim područjima gdje je tradicija i malo patrijarhat ozbiljnije pristup, veći pristup ima, dakle, patrijarhatu, mi pokušavamo na neki način također procijeniti i istražiti šta se to dešava u ovim područjima koja su obično dosta tradicionalna, možda nešto malo i zatvorenija. Vrlo često područja ruralna su nekako i homogeniziranija nego što se to radi kada je riječ o velikim gradovima. Znači, ti ljudi se između sebe i znaju i tako dalje. Dakle, to su područja koja su nam specifična, zanimljiva. Puno će teže raditi ovaj projekt, biti raditi ovaj projekat tamo nego što bi to bilo u gradu, ali ćemo pokušati iz ovoga dobiti određeni oblik također analize, jedan određeni oblik informacije o tome šta se u stvari dešava i u tim područjima. I evo, na koncu našeg razgovora upitala bih kao neki zaključak, jesmo li mi dovoljno civilizirano, zrelo društvo da se možemo nositi sa ovakvim problemima, koliko je uopće javnost kriva za nasilja, kako emocionalna, tako i fizička? Nikada dovoljno. Dakle, nikada dovoljno. Zato stalno trebamo na tome raditi. Vi sad imate, recimo, generaciju, evo, s kojom mi sada u ovom trenutku radimo, oni će proći, ali to će nova generacija. Dakle, za 4-5 godina vi ćete ponovno, ili ako ne možda svake godine, bi ovakve stvari trebale da budu prisutne u srednjim školama, čak i u osnovnim školama. Treba poći od onih najmanjih nogu, kako poštovati svoju ličnost, kako poštovati svoju osobu i na koji način ulaziti u tu vezu. Infondacija, dakle, s kojom surađujemo, ima na svojim stranicama i udžbenik. Dakle, priručnik koji govori o tome kako i na koji način ovu temu inkorporirati u određene programe osnovnog i srednjeg obrazovanja. I taj metodološki moment o kojem sada govorim je iznimno važan. Ako bi škole, eventualno, da li to srednje, da li osnovne, u svom nekakvom fakultativnom, slobodnom vremenu, imale mogućnost da ne samo na ovu temu, ali na druge teme koju mi, ali o nasilju, ali recimo i ovu, onda mislim da bismo postigli pravi efekt. Dakle, tada bismo imali priručnike koji bi na neki običan, čak i kroz igru način, nekakav igru uloga, dakle, određene dramske momente, muziku, dakle, umjetnost, pokušali uvesti kao određenu tematiku. Tako da, nikada dosta. Civilizacija se mjeri ponavljanjem. Civilizacija se ne mjeri jednom akcijom. Dakle, ukoliko imamo to, ponavljamo u školama, dakle, svakoj generaciji imamo određeni sistem koji je izuzetno dobro urađen, tako da bismo se sačuvali od svih onih stvari koje vrebaju da do nasilja dođe. Dakle, okrutnost i nasilje su najgora stvar. Sve ostalo možemo trpjeti, o svemu ostalo možemo razgovarati, ali okrutnost i nasilje su dvije stvari sa kojim se ne razgovara. Svako nasilje je nasilje i to osobu i itekako košta, kao što smo rekli, ne samo osobu, nego sve one oko te ličnosti, oko te osobe koji pate zajedno sa tom osobom. Dakle, civilizacija, civilizacijsko pitanje koje ste postavili svakako je problem dugoročniji. Radi se o stalnom ponavljanju, o stalnom učenju, jer i nasilja se mijenjaju. Dakle, kako se mi mijenjamo, kako neka spoznajemo, tako određeni oblici nasilja također dolaze i vrebaju iz drugih nekih kutova koje smo zanemarili, recimo. Tako da uvijek nadopunjavanje na neki način tih priručnika, nadopunjavanjem našeg znanja i rada s djecom nam omogućuje da budemo puno prije, da preveniramo nasilje, a ne da se, kada se ono desi, onda je jako teško popravljati stvari i psihički, fizički možda lakše zarasta, ali kao što ste sami rekli na početku, to psihički impresijum, taj psihički ožiljak, mentalni ožiljak koji ostaje, on može kasnije imati ogromne posljedice za one koji sa takvom osobom stupaju u kontakt. Da. Evo, hvala vam što ste bili gost Radija Herceg Bosne i što ste našim slušateljima približili surovu realnost i probleme koje nosi ova tema. Hvala vam lijepo.
poštovani slušatelji, upamtite da je važno što prije otkriti zlostavljanje te žrtvama i zlostavljaču pružiti odgovarajuću pomoć kako bi se prekinulo prenošenje nasilja za sljedeću generaciju. U nadi da će zaista tako i biti, završavamo i ovu temu ljetnog vala na valovima radija Herceg Bosne.